evo, naša djeca već drugi dan neće pohađati nastavu. U znak podrške su nam se pridružili većina ostalih razreda škole. Ono što očekujemo da dobijemo odgovore koji smo i putem medija i zaslali i jasno iskomunicirali prema ravnatelju. Nadamo se da već danas na tom sastanku vijeća roditelja ćemo dobiti neke konkretnije informacije, jer ponavljamo, nemamo nikakvu informaciju o cijeloj situaciji. Djeca od 10 godina, ono što su oni sve primijetili, prenijeli su nama, mi smo na to reagirali i želimo ih zaštititi. I ono što mi želimo je da učionica bude mjesto rada, učenja, druženja, a ne neko mjesto gdje će se oni morati boriti, opravdavati i stalno razgovarati o nekim problemima sa učiteljicom. Mi bi jednostavno htjeli to što sam i sad naveo. Znači, da učionica bude mjesto nulte tolerancije za nasilje verbalnog i fizičkog oblika i na tome ćemo ustrajati. A stručne službe moraju dati odgovor i nama to omogućiti.